Velečasni Tomislav Ćurić, rođen 1980. godine u Osijeku, diplomirao 2004. na teologiji u Đakovu, a za svećenika je zaređen 2005. godine. Od 2005. do 2007. obavljao je službu župnog vikara u župi Gospe Brze pomoći u Slavonskom Brodu, te djelovao kao vjeroučitelj u srednjoj školi Matije Antuna Reljkovića u Slavonskom Brodu. Kako su se vjernici župe Gospe Brze pomoći i slavonsko-brodskog naselja Andrije Hebrang dugi niz godina okupljali i formirali liturgijski život u svojoj bližoj sredini, kao župni vikar prepoznao je potencijal zajednice vjernika na Hebrangu i osigurao im novi i primjereniji liturgijski prostor. Đakovački nadbiskup Marin Srakić prepoznao je zrelost, stabilnost, potencijal i rast zajednice vjernika na Hebrangu, te je donesena odluka za osnivanje nove slavonsko-brodske župe, povjerene nebeskoj zaštiti blaženog Alojzija Stepinca, a za prvog župnika imenovan je velečasni Tomislav Ćurić, koji je već pokazao povezanost s novoosnovanom župom. Upravljati župnom zajednicom, propovijedati Božje riječi, pripremati sakramente i sve ostalo u procesu odgajanja vjernika u potpuno neadekvatnom prostoru izazovan je i zahtjevan posao, ali župnik svojom karizmom podiže zajednicu, okuplja suradnike i postavlja župu na noge. Zajednica se preselila u veći prostor, prihvatljiviji za liturgiju i za svakodnevni život župe, a kada je sazrela, uz potporu mjesnog ordinarija, donosi se odluka o gradnji vlastitog liturgijskog prostora i prostora za župni stan. Nakon predviđene procedure započela je izgradnja novog prostora župe blaženog Alojzija Stepinca, a radovi su završeni 2018. godine, kada se župa uselila u nove prostore. Sve to vrijeme župnik je gradio i zajednicu iznutra, tako da njezin identitet postaje prepoznatljiv u gradu. Kako bi zahvalili za svećeničko služenje i pastoralni rad, ustrajno promicanje zajedništva, opće ljudskih i kršćanskih vrijednosti, čije je prihvaćanje i razumijevanje pridonijelo nastanku nove župe kao vrijedne duhovne oaze za dobro pojedinca, obitelji, crkvene i društvene zajednice grada Slavonskog Broda i njegovih građana, dodjeljuje se grb grada Slavonskog Broda.